Тема моего выступления – события на Украине. И то, почему это так важно для нас, для России. Trgovina plinom u ovom kontekstu, to je laptop posao jedne osobe koja zna što radi. The job is done, so the game is over. Mislim da se ovdje razotkrilo baš sve. Neka dođu. Jednostavno mi do sad nismo puno promašili. Osjećam se bijesan. Ja sam toliko, da ne kažem čega, pojeo ovih 6 godina mahom tučih, da mi je toga dovdje. Premijer je bijesan. U naftnoj kompaniji INA otkrivena je prijevara od 1 milijardu kuna. Jedan od direktora preprodavao je plin, a puklo je kad su pronađene ogromne svote na računu njegova oca, umirovljenika. Oni su krenuli sitno kaludžerski i to se fino uhodalo i to je ta neka 3., 4. razina, ali onda ih je strmo glavi rast cijena plina pozitivno šokirala, ali naravno druga reakcija je bila panika. Kupovali su plin od INE po 19,5 eura, prodavali po 210. Dio količina je kupovao jedan od dobavljača za INU iz Luksemburga, što je značilo da je INA zapravo otkupljivala vlastiti plin po višestruko većim cijenama. Uzmeš si van energente, prodaš si ih, zaradiš na njima i pri tome nije baš niti jasno jesi li kazneno odgovoran ili možda je to zapravo i business as usual. Premijer tvrdi, ovo je kriminal solo igrača, a drugi, netko je sve to morao orkestrirati. Kako to? Ko je onda utjecao na cijelu tu liniju da se pripremi teren za Škugora da to može napraviti? Ko je Škugora imenovao u društvo i kako to da Plinara Istočne Slavonije, gdje je INA suvlasnik, nikad nije bila niti u jednom izvještaju koji je nadzorni odbor dobio. Dakle, nikad nije spomenuta, a INA je suvlasnik tog društva. Meni uopće nije bitno što se krade novac. Znači, nije mi bitno što se krade novac. Jer znam da kradete. Meni je puno gore to da tamo gdje su u pitanju nacionalni interesi, čak ni tu, dakle, ne možete se suzdržati. Negirale su se stranačke veze. Pa nije Zagreb, ne znam, Peking pa da se ne znam. Nije Zagreb ni Malta, upravo tamo će se pronaći neobična veza s Pavlom Vujnovcem, jednim od najmoćnijih gospodarstvenika u Hrvatskoj. Veza je skrojena ovako. Onda kad sam ja došla sa 40 godina nepuni, ostali smo bez posla, u Šibenki, ja sam odlučila ići sama u posao jer smatrala sam da ću moći to kako treba raditi. Pristojno je do ljeta 2022. poslovala mala trgovina. Vlasnica je majka osumnjičenog u aferi Milijarda. No njezino novo poduzeće 3D Rada bez jednog zaposlenog i bez prometa otkupljuje milijunska potraživanja prema Dalekovodu. Pa ako vam je neko savjetnik i ako vi ne reagirate na to da mama od gospodina Škugora kupuje dugove od Dalekovoda, što je vrlo kompleksna operacija i radi je sa firmom s Malte, to vam nije problem i ta ista firma s Malte istovremeno sa Končarom ima SPV za preuzimanje Dalekovoda. Ako to premijer ne zna, ja sam siguran da zna, jer ne vjerujem da bi se Končar usudio napraviti neki DO za preuzimanje Dalekovoda u ime Končara, da to premijer ne zna, onda vjerojatno zna i za Škugorovu mamu. Onda vjerojatno zna i za njezine kompetencije, da mene ne bi začudilo da ta gospođa jednog dana bude ministrica financija. Vlasnik tvrtke s Malte s kojim je gospođa trgovala je Josip Jurčević, poslovni partner Pavla Vujnovca. Obojica sjede u nadzornom odboru Dalekovoda. Jurčevićeva je malteška tvrtka novce za otkup potraživanja pribavila od druge tvrtke na Malti, čiji je vlasnik opet Pavao Vujnovac. Obojica veze u aferi Milijarda demantiraju. Mi smo rasli organski, znači svi moji sustavi su rasli organski. Mi smo reinvestirali dobit u svakom trenutku i nemamo nikakvu priču u smislu prezaduženosti ili bilo kakvu usporedbu sa bivšim nekim sustavima. Jednostavno mi do sad, to mogu reći, nismo
puno promašili. Na normalnom otvorenom tržištu takav uspjeh jednostavno nije realan. Dakle, od 0 do 4, 5, možda 6 milijardi eura prihoda koji će oni prijaviti za 2022. godinu, to nisu ni puno veće kompanije u stanju proizvesti kao rezultat kao što su to napravili oni. Uspon počinje velikim korakom za malu firmu iz Vukovara koja 2017. postaje glavni i jedini Gazpromov dobavljač plina za Hrvatsku. Neće Gazprom doći Nikoli Grmoji i reći evo ti ćeš biti taj u Hrvatskoj. Dakle, nekoga je povezao sa Gazpromom, a Ruska federacija je dala zeleno svjetlo za to. PPD kupuje ruski plin. Kupovao ga je i kad ga je kupovao od EON-a, samo je bilo, imali smo posrednika. Europa kupuje 30% svojih količina i kupala od Rusa. Ova regija je sigurno puno ovisnija o ruskom plinu nego Europa i samim time mi imamo dugoročni ugovor. On je zbilja bio jedan minorni distributer, ali kad imate bogatog, neću reći mecenu, nego firmu koja stoji iza vas, onda je svašta moguće. Ne? Moguće je bilo jer je paralelno INA na plinskom tržištu počela igrati s manjim ambicijama. Prepuštala je tržište PPD-u i zanemarila domaću proizvodnju unatoč još uvijek aktivnim nalazištima. Najjeftiniji plin je onaj koji vi crpite na vlastitom zemljištu, vrlo jednostavno ga transportirate, što znači da smo mi praktički 2015. 2020. skoro 3 puta povećali, odnosno 2 puta povećali ovisnost o ruskom plinu. Postaju jedna od najmoćnijih kompanija u hrvatskom gospodarstvu. Ti milijuni koji su se akumulirali se šire u druge poslove, u trgovinu Fortenova, Luka Ploče, jako puno se ulaže u turizam, postaje moćan na način da može i diktirati odnose u politici, a po svemu sudeći ima i značajnog utjecaja u obavještajnoj zajednici. Nakon što su de facto postali monopolisti u distribuciji plina, jednostavno su taj novac počeli širiti na apsolutno sve. Od igle do lokomotive, od jabuke do luke, od logistike do politike, od plina do banana. U Agrokor je ušao, ovo velite da li je ušao, ne ušao od prvoga dana, najbolje poslove idu preko njega, on ostavlja. Pa pazite da sam ja to radio, pa bi danas 200 godina zatvora dobio. Što to? Pa ja čujete, on je na primjer ušao, prvi dan kad je ušao u Agrokor, banane idu preko njega. Znači, nabava banana ide preko njega. Sad govorim samo o jednom proizvodu. 14.3.2023. godine oko 13 sati nazvao me direktno nabave voća i povrća iz Konzuma i rekao mi je: Dodlek ovaj tjedan do petka isporuči sav krumpir u naše distributivne centre prema narudžbama od strane našeg tradinga i to je to. Jer, nažalost, dobio sam usmeni nalog od ENA-Fruita da od ponedjeljka 20.3.2023. više ne smijemo naručivati krumpir od tebe. Dodlek iz Međimurja potužio se da je Vujnovčeva tvrtka izbacila njegove krumpire iz Konzuma nakon 18 godina suradnje. Dakle, svo voće i povrće koje se pojavljaju u Konzumovim dućanima je prošlo kroz ENU. Dakle, oni su naplatili i sebe naplatili prije nego što je kupac već kupio taj komad rajčice, krumpira ili jabuka. Vujnovac odgovara da Konzumu nisu zabranili da naručuje krumpir od dosadašnjeg partnera. Konzum, čiji je Vujnovac suvlasnik, odgovara: partnere biramo samostalno, bez vanjskog uplitanja. Obratili smo se i samoj tvrtki ENA-Fruit i pitali u čemu je problem. Njihov odgovor je to da je odluka njihovog vlasnika da moraju kontrolirati kompletnu nabavu voća i povrća u Konzumu. ENA-Fruit razvijamo koliko god možemo, želimo svojim partnerima pomoć, odnosno i hoćemo pomoć i napravit ćemo ozbiljne alate kako da dignemo proizvodnju hrane u Hrvatskoj. Provjerili smo u Konzumovim trgovinama čiji se krumpiri prodaju. Stižu iz Nizozemske, Danske, Francuske preko tvrtke Pavla Vujnovca. Krumpira iz Međimurja na policama Konzuma ima slabo. Ali zato ima vina čiji je vlasnik poštovani državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja Ivo Milatić. Izvolite.
Izvolite objasniti je li riječ o sukobu interesa kada državni tajnik za energetiku ima ulaz na Konzumove police. Tražili su novinari odgovor, nisu ga dobili. Da se primijetiti da Vujnovac svoje redove često popunjava kadrovima iz državne administracije. Pomoćnika iz Ministarstva gospodarstva koji je radio na ugovoru o Petrokemiji 2018. zaposlio je nakon svega u svojoj tvrtki. Barbara Dorić, članica uprave INE koja je morala otići jer nije vidjela da im je nestala milijarda, zaposlena je u Fortenovi. Barbaru Dorić ste vi smijenili iz INE, evo je gle u Fortenovi. Je li to zbrinjavanje Vujnovčevih kadrova? To nema nikakve veze sa mnom. Fortenova je privatna kompanija i to trebate pitati njih i gospođu Dorić. Jesu li baš toliko privatna kompanija? Je li Pavao Vujnovac glavni kadrovik u hrvatskoj vladi i ministarstvima za energetiku i gospodarstvo? Što se tiče kadroviranja u hrvatskoj vladi, za to je odgovoran gospodin Andrej Plenković. Kakav odnos vi imate s Pavlom Vujnovcem? Kako mislite kakav odnos ima? A odnos je kompliciran. Rastu napetosti između ministra Filipovića i energetskog lobija bliskog Vujnovcu. I ne postoje politički poeni koji su mi važniji od toga da štitim interese Hrvatske od predatora koji misle da je Hrvatska njihov bankomat. Izvoli odgovori, ko su ti predatori? Ko su ti ljudi? Je li to Borg skupina? Ko je to? Predator. Ako je to, kako je Vujnovac, privedite osumnjičene. Ali ja ne vidim. Dakle, ne vidim nikakve indicije, osim što je čovjek, ali to je tipično za Hrvatsku, antipatičan zato jer ima puno novaca. Ali onda je nezgodno početi kopat odakle mu novci. Da, iz poslova s Rusima. U pozadini je bila nova metodologija za izračun cijene plina. Mislim da je to bio taj uzrok nervoze i tog dopisa u kojem se prijetilo pa i priprijetilo sudskim progonom ako ne bude onako kako odgovara PPD-u, da pojednostavimo. Zašto je to važno? Po novim pravilima, žele li dobavljači subvenciju države, morat će dokazati po kojoj su cijeni kupili plin. Jedno rješenje s kojim PPD nije sretan, kao što je to bilo ranije, rješenje u kojem će, ako želi refundaciju razlike u cijeni, morat dokazati po kojoj cijeni je kupljen taj plin. Nema više tog isporučivanja milijuna iz državne blagajne ili, kao što je to ministar Filipović rekao, te bankomat situacije. Predatori na koje se on poziva i na koje on upućuje jesu predatori koje je HDZ na kraju krajeva i stvorio. Oni koje je HDZ stvarao godinama, na kraju, kak da kažem, na kraju dođu i po tebe, ne? Premijer nije baš čvrsto stao na stranu svog ministra. Ako imate nešto za pitat ministra, koju on riječ koristio, pitajte njega. Da ima pritisaka u hrvatskom društvu, ima ih svaki dan. Pa mi što god napravimo su pritisci. Ili prijete opozicija, ili prijete interesne skupine, ili prijete orkestrirano mediji, svi prijete. Kako će se slučaj riješiti, tko će u ovoj utakmici pobijediti? Najvjerojatnije tamo gdje politika ima baš apsolutnu kontrolu, dakle poput HEP-a, ne, dakle trošak struje, tamo će i dalje ostati strogo regulirana cijena energije, dok bi u drugim segmentima, a osobito plinu, se pronašlo neko drugo rješenje. Vjerojatno ono koje ide manje na štetu uvoznika plina, a više na štetu državnog proračuna ili građana. Dosadašnji trošak subvencioniranih cijena plina vlada je prebacila na državni HEP. Da paket mjera od 21 milijardu nije ljudima toliko interesantan. Zašto? Valjda ga mi nismo dovoljno opjevali putem vaših medija. On, kao premijer ove zemlje, nema te konce u rukama. Nema te konce u rukama. Da jedino što on može napraviti je odriješiti državnu kesu i subvencionirati cijenu. Mjere koje koštaju 21 milijardu, koji kažu, gle čuda, pa zahvaljujući vladi neće mi narasti cijena plina i neće mi narasti cijena struje. Ali da nikako ne može utjecati na ponašanje igrača na tom tržištu i da zapravo ne može upravljati energetikom kao sektorom zato što je ona djelomično dakle drže Mađari, djelomično drže određeni privatni akteri, jel? I to je postalo, ja mislim da je i on shvatio da je to postalo neupravljivo. Daj pitaj ga šta će biti sa cijenom plina u 2023. Evo, najjednostavnije ono.
Pa tu, ono što se desilo, pogotovo od korone, sad opet se vraćam, mi smo tu prošli jednu fazu vrlo jeftinih energenata sa vrlo malom potrošnjom, onda smo završili prošle godine, mi moramo reći da je cijena plina narasla 10 puta par mjeseci prije rata. Znači, nije rat u Ukrajini kreirao realno nestabilnost cijene plina. Тема моего выступления – события на Украине. U prvim mjesecima rata hrvatska skladišta plina se ne pune. Puni odmah je nalog, logičan, inženjerski i ekonomski. Hrvatska to ne radi i to ne radi praktički mjesecima. Dakle, 4 mjeseca iza još uvijek nema reakcije i naše skladište je nikad praznije. Dakle, naše skladište je tada imalo negdje oko 1 milijardu kilovata na kraju, recimo oko 1. srpnja, dok je recimo u drugim godinama imalo 2,5 puta više energije spremljeno u skladištima. Dakle, nešto što nije logično. Dakle, logika ti govori spremaj, ti ne spremaš. Rusku invaziju u Ukrajini Hrvatska dočekuje u potpunosti ovisna o uvozu naftnih derivata, makar je ne tako davno na svom teritoriju imala čak 2 rafinerije. Papala maca uzeli Mađari. Riječka rafinerija stoji, na remontu je. Povijesno, nikada u povijesti prerade nafte se nije desilo da rafinerije su imali toliko visoke profitabilnosti. Znači, ovo u poslu se, ovo što se desilo u Rijeci, to se zove missed opportunity, to je propuštena prilika, ali to nije bila njihova odluka. Ovi su ih zaprli, Mađari, da bi njihove rafinerije štancale i natukli su veliku lovu, a ovi su siromaki Rijeka, kad su svi trljali ruke, njima je rafinerija stajala. I paradoksalno je da recimo, čini se u 3. kvartalu izvješće za takozvani segment rafinerije i marketinga, a Rijeka je završila u minusu. Dakle, to je ono zavjerovali ili ne, svi okolo ne znaju šta bi sa parama, Rijeka završi u minusu. Mislim, to je... Nije radila riječka rafinerija, nije puno radila ni Petrokemija, tvornica umjetnih gnojiva. Razumljivo, nije bilo isplativo zbog visokih cijena plina. Smo opet stali uz bok Petrokemije. Vlasnici više od polovice nekadašnje državne tvrtke od 2018. su PPD i INA. Oni su uložili oko 300 milijuna kuna, točno 300 milijuna kuna da bi dobili 54%. Petrokemija vam je imala 1,5 dana iza objavila dobit od 400 milijuna kuna. Jako loše ulaganje. Nakon 5 godina PPD i INA izlaze iz vlasništva, svoj dio prodaju turskom investitoru. Vidi se uzorak u poslovanju. Da on ipak nije, odnosno ili jedna grupa, da opet ipak oni nisu dugoročni investitori. Znači oni će ući u neki biznis, pokušati ga, restrukturirati ili staviti na neke druge okvire i onda prodati ili preprodati. Možemo to laički sada vidjeti po ovim nekim situacijama gdje smo svjedoci da primjerice išlo se u biznis sa Petrokemijom, pokušava se kompanija Petrokemija prodati. Ja postavljam pitanje kako je država uopće dopustila da ostane, i to država koja poljoprivredu tretira kao nekakvu svoju stratešku granu, da ostane bez Petrokemije koja se bavi proizvodnjom umjetnog gnojiva. A kada bi Petrokemija, čiji pogoni stoji još od početka rata u Ukrajini, trebalo u potpunosti proraditi, nije poznato. No zato je poznato da se PPD osigurao. Ako Petrokemija, u kojoj država i dalje ima više od 40% udjela, ne kupi dogovorene količine plina, plaćat će penale. Petrokemija je također lokacijski monopol. Dakle, 300 do 500 km oko Petrokemije zbog cijena koje gnojiva postižu, njihove težine i problema transporta, u principu su proizvodnja gnojiva u principu lokacijski monopol. I kogod da tu sjedne imat će utjecaj. Ako i kada proradi, gnojivo iz Petrokemije prodavat će se poljoprivrednim kombinatima, najviše onim iz skupine Fortenova, koja je promijenila vlasničku strukturu. No, zbog sankcija, dominantni vlasnik, onaj koji odlučuje o Fortenova grupi, postao je Pavao Vujnovac.
iako nema većinski udio. Je li je to ono što ste htjeli? Je li je cijeli taj posao vodio tome da stvorite jedan novi svoj Agrokor i jednog novog svog Todorića? Kažete da mi stvaramo što? Svog Todorića. Tako nešto ste rekli. The job is done, so the game is over. Yes, we have a new life. We have a new company, Fortenova. Premijer odaje dojam kako želi da se priča o Fortenovi što manje spominje i što prije riješi. Zato jer se boji ishoda, osjeća da je ranjiv oko toga kako je nastao Lex Agrokor. Gospodin Vujnovac i njegova kompanija je samostalno, samoinicijativno kupovala dionice od drugih, pa nije kupovala od države. To morate pitati njega. Njega pitati, ne vladu pitati, ne državu. Ne državu pitati. Ako se pita ministre, ako se pita premijera, to je privatna tvrtka, što mi imamo s time? Dakle, bila je tvrtka od sistemskog značaja, za tu tvrtku se kreirao poseban zakon, isplaćeni su milijunski honorari savjetnicima koji su kreirali taj zakon, neki mali dioničari su izigrani, događali su se neobični procesi sa poljoprivrednim zemljištem koje je bilo u koncesiji bivšeg Agrokora, danas Fortenova grupe, i onda su se zatvorila vrata, sve se zatvorilo, sve se začahurilo jer je to postala totalno privatna tvrtka. Traju pokušaj da se isplate ruski suvlasnici pod sankcijama. U prvotnom planu u kompaniju su trebali ući mirovinski fondovi. AZ fond kao i drugi fondovi su već u Agrokoru izgubili novac i mi smo dio naših mirovina tamo izgubili. Već i prije donošenja odluke mirovinskih fondova premijer rekao, mislim da je bio u Podravci tada, i rekao je mirovinski fondovi će tamo uložiti. Jesi ti licencirani upravitelj fondova ili si premijer? Ako si premijer, strpi se malo da oni odluče, pa onda možeš eventualno reći oni su odlučili. A oni u fotofinišu odustaju. Scenarij bi bio da su jednostavno dobili nalog, ne, dakle, od svoje centrale, a centrala je možda dobila nalog od svoje države da se iz takvog posla izvuku, a također je moguće da u biti nijednom od mirovinskih fondova u stvari nije odgovarao taj aranžman, ali su zbog pritiska politike bili prisiljeni u njemu sudjelovati. Premijer ih poziva na red. Mislim da puno toga moraju objasniti i mirovinski fondovi u ovoj priči, i to osobito AZ fond, gdje je sve što se na kraju dogodilo bilo potpuno suprotno od onoga što su predstavnici tog fonda govorili i kompanije, a i predstavnicima hrvatskih vlasti. Naravno da je u kapitalističkom društvu je nepojmljivo da premijer jedne zemlje uopće diskutira o tome zašto se nešto desilo ili nije desilo na navodno otvorenom tržištu, no međutim kod nas, evo, premijer se dao za pravo da bude razočaran tim odustajanjem. Nakon odustajanja mirovinskih fondova pojavili su se još neki igrači, a predsjednik države daje sažetak na svoj način. Propala je ideja s onim Mađarima, za to se zdušno i razdragano lobiralo. Nemam niš protiv da Mađari tu kupe nešto ako imaju novac, ali kako su ti bili vlasnici jedne pizzerije i 2 noćna kluba u Temišvaru i Bekeščabi, ispostavilo se da nemaju za topli obrok. Ova priča sa hrvatskim fondovima mirovinskim, koji ipak nisu državni fondovi, je propala, jer oni imaju svoje vlasnike, a ti vlasnici po Minhenu i šta ti ja znam i tako dalje su rekli da im to baš nije najnapetija investicija. I onda se pojavio nekakav DASA iz Ujedinjenih Emirata, to je to. Sada se situacija mora raspetljati, a u vladi ponovno spominju mirovine hrvatskih građana. Ne bi imao ništa protiv, dakle, da dotuđuju mirovinski fondovi, zašto ne, dapače. A bilanca kompanije u kojoj bismo trebali uložiti hrvatske mirovine prilično je loša. Bilancu koju vi imate, to je čisti bankrot. Sutra to treba, sad ovo treba zakon ili stečajni zakon, to može na stečajni zakon. I svi ovi koji potražuju, čao ragazzo.
Tu jedino dobavljači mogu biti, kak se zove, ti koji mogu dobiti, kak se zove, novac ili udjele, prvo novac, a ako ne novac, onda udjeli. I da to treba dobiti 100% naplaćeno. Jer su već bili oštećeni, oštetili su i kod mene. Bivši vlasnik Agrokora na sudu se branio od optužbi da je oštetio svoju kompaniju za više od milijardu kuna i za sada mu ne ide loše. Pobjedu. Imate dva pogleda. S jedne strane je pogled, da li mi trebamo i želimo na razini Republike Hrvatske i na razini naše ukupne ekonomije određenog investitora koji će u nekim biznisima biti prisutan ne samo danas, nego sutra i duži vremenski period, ili imamo pogled sa neke privatne sfere gdje se kaže investiram danas u nešto što je jeftino, pokušavam to oplemeniti, modernizirati, podići vrijednost i uopće nije, za godinu dvije nije mi bitno tko će biti novi vlasnik ili suvlasnik. U međuvremenu, Fortenovi se smanjuje vrijednost. I Rusi su uzeli Agros, svi to znamo. Kad se ovo sve dogodilo, sad bi ga on izgleda htjeli ščerupati sa Vujnovcom ili s kim, nemam pojma. Mislim, kako je ni sram. Prvo, oni to ne mogu, oni to ne znaju, oni će to uništiti. To je pitanje, to je hrvatska imovina. Pa to je hrvatska snaga. Konzumovi supermarketi, maloprodajni dragulji prodaju se Pavlu Vujnovcu ili ljudima iz njegovog kruga. I mi sada u toj posve privatnoj tvrtki u kojoj dominira Pavao Vujnovac pratimo zanimljive procese, prodaje segmenata Fortenova grupe ljudima iz jednog drugog poslovnog kruga Pavla Vujnovca. Tvrtka se iznutra osiromašuje, ja bih rekla ostaje ljuštura od one nekad moćne tvrtke od koje se mnogo očekivalo, koje se nazivalo tvrtkom od sistemskog značaja. Na sličan način je Todorić radio i sa svojim objektima, dakle zgrade velikih dućana, dakle ovih super Konzuma, su bile prodavane nekakvom vanjskom entitetu, vanjskoj pravnoj osobi koja onda iznajmljivala taj isti prostor Konzumu da bi on u njemu mogao ostvariti djelatnost. Dakle, to je ono što je u javnosti poznato kao mali Agrokor. Pazite, sad ću vam možda reći za vas neku kompliciranu transakciju, ali... Transakcija je kompleksna, uključuje tvrtke u Mađarskoj i na Malti, složene odnose Konzuma koji je zakupnik svojih trgovačkih centara i zakupodavca tvrtki Pavla Vujnovca koji ima udio u Fortenovi. Na tom IPO-u ću ja sigurno izaći iz velikog dijela svojih dionica. Zato što realno ću ostvariti svoj benefit u smislu zarade, znači ono što sam trebao odraditi za taj sustav sam odradio. Ta firma i ta kompanija ne može funkcionirati na poduzetničkom modelu. Ta kompanija treba diverzificirano vlasništvo, treba institucionalne vlasnike koje, ja mislim, nakon tog IPO da će Fortenovi dati sigurno nekakav novu budućnost i rast u regiji. Gospodin Todorić je želio barem one osnovne svoje sektorske biznise, a na kraju krajeva i ove biznise koje preuzima želio je kontinuirano razvijati. Nije imao toliko tu intenciju da na kraju krajeva da proda te biznise. A evo, kažem, svjedoci smo kod ENA grupe ili kod gospodina Vujnovca da uđe u određeni biznis, napravi restrukturiranje, poveća vrijednost i tako dalje, ali opet s druge strane donese odluku da izlazi iz takvog biznisa. Svi ti poslovni uspjesi su jedan na jedan dogovori. Dakle, oni sagrade hotel gdje ga nije bilo i odjedanputa ga prodaju bez natječaja, bez nekakvih evaluacija mirovinskim fondovima koji ga dođu i samo kupe. Ili se pojave pa zatraži i dobiju koncesiju za luku Rijeka ili dakle drugačiji je tip način na koji oni ugovaraju poslove nije kompatibilan sa tržišnom utakmicom na burzi. Koliko god naša burza bila minijaturna i namještena, to jednostavno nije način na koji oni posluju. Zastupnika Grmoju PPD tuži jer je kompaniju povezao s Ruskom federacijom. Nije mi osobno Pavo Vujnovac nikad ništa tako rekao, ali znali su mi neki zastupnici, a ja ću biti kolegijalan pa njihova
imena neću otkrivati u Saboru, znali su mi reći daj malo prikoči oko PPD-a, nije to baš sve tako kako ti govoriš, malo to provjeri. Mislim, ima tu dosta istine, ali nije baš to sve tako, nemoj, prikoči, stani i tako. Biznis voli tišinu, novac ne voli kad se o njemu piše. Tako da smo niz tih stvari uveli u taj tekst i pokazali usku povezanost visoko pozicioniranog obavještajca Hrvatske obavještajne zajednice sa poduzetnicima koji su bliski sa Pavlom Vujnovcem. Problematizirao se tekst sa saborske govornice, vijest je objavljena, ali onda nestala. Nikad nisam uspio doznati tko je urgirao da se ti tekstovi maknu, ali sama činjenica da su oni maknuti je prvorazredni skandal. Mi sad možemo spekulirati ko je to maknuo. Tako da je taj slučaj koji smo mi objavili, a koji je kasnije preko Sandre Benčić dospio u širu javnost, pa onda maknuti šire javnosti, presedanski u hrvatskoj povijesti. Nije ime ko je predator ili ko je prvi, ko je drugi, ko je treći bitno. I mi imamo ekonomski predatorski model. I kad jedan ode, dođe drugi. Nakon drugog će doći treći. Ja mislim da je Pavo Vujnovac i ta PPD epizoda da neće ona jako dugo trajati i da će u nekom trenutku sve to skupa biti zamijenjeno nečim novim. Dakle, ili nekim ko je stvarni vlasnik PPD-a, a čije ime u ovom trenutku možda ne znamo, ili će se jednostavno cijela ta priča urušiti kao kula od karata, pa će biti te karte podijeljene iz početka nekim novim ljudima.